pitanje slušateljskog zamora. Postoji određena škakljiva tematika prilikom izbora spikera, koja je ujedno i šira marketinška problematika, a to je sigurnost ili biti ziher kod izbora spikera, ali moguće platiti cijenu slušateljskog zamora, što se u kognitivnoj psihologiji zove i habitulacija. Habitulacija, habitulacija, ili smanjivanje podražaja na mozak na konstantne zvukove. Svrha reklame je zadobiti pažnju, ali ako sve zvu zvuči isto, mozak će postati tup na repetitivnost. repetetivna Repetetivnost. Dobro, ovaj primjer je zapravo suprotan. Zato ako barem poruka ili produkcija nije drugačija, barem promjena ili rotacija spikera nije loša ideja. Ono što bi vaš brand ili proizvod pak stavilo na steroide je poseban jedinstveni glas sa posebnim karakteristikama, koji je specifičan samo za vaš brand ili proizvod. Glas koji ima specifične karakteristike narječe Kupite gnojivo kod Ražeka! Kuruza tak gusta da ne budete mogli hoditi čez debelišće! Ili čak govornu manu. Sjetite se smogovaca. Kuzda, meni je struh! Primjer jedinstvenog glasa kojeg mi radimo je izvan zemaljac Kupko iz serije reklama za e-kupi. Najbolje cijene su na e kupi. Na ovaj način dobijete pamtljivost koju ne možete dobiti sa sterilnim čitancem koliko god vrtili reklamu na telki, radiju ili YouTubeu prilikom smišljanja koncepta reklame možda bi si trebali postaviti neka općenita pitanja. Kako da ova reklama bude interesantna ili zabavna za slušatelja? Kako da se ovaj proizvod čini slušatelju kao da je pao s nebesa i spasio ga njegovih patnji? Ili minimalno kako da ova reklama ne zvuči isto ko i sve ostale?